Republika u Petrinji u prepunoj sportskoj dvorani osnovne škole Mate Lovraka imala je prigodu uživati u godišnjem tematskom koncertu ansambla Lado nazvanom Odjeci vremena. Odjeci vremena je jedan drugačije koncipiran i zamišljen program koji tematizira zaštićena nematerijalna kulturna dobra po kojima je Hrvatska, naravno, s obzirom na našu površinu, jedan svjetski fenomen. Lado se publici predstavio nekim od najpoznatijih i najizvođenijih koreografija iz bogatog repertoara. Tematizira se nematerijalna kulturna baština. Bilo da je riječ o dobrima koja su upisana na UNESCO-ve liste kao kulturna baština čovječanstva ili onim dobrima koja su upisana na listu zaštićenih dobara Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Tu su, evo, pobrojat ću samo neke, Slavonske kraljice, Kasarski zvončari, Jurjevski ohodi sjeverozapadne Hrvatske, Krčki tanci, Bečarac, Ojkanje, Klapska pjesma, Šokačko kolo, Bednjanski govor je recimo jedna vrlo zanimljiva točka u programu. Koncert u Petrinji je dar Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske i samog Lada. Ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado u mjesecu studenom već tradicionalno obilježava svoje godišnjice, dakle ove godine 73 godine umjetničkog djelovanja ove jedinstvene ustanove u kulturi i odlučili smo održati naš svečani godišnji koncert upravo u gradu Petrinji uz naravno potvrdu Ministarstva kulture i medija. Jedinstven program koji je oduševio Petrince pripremio je umjetnički voditelj Lada Krunoslav Šokac. Ali ne samo to, jedan potpuno drugačiji koncept u kojem su sudjelovali i redatelj Bobo Jelčić, ali ono što možda neće u potpunosti moći vidjeti s obzirom da je program bio predviđen za kazališne prostore, dakle rasvjetu, oblikovanje svjetla je napravio naš vanjski suradnik, australsko-malezijski dizajner svjetla Govin Ruben. Na koncertu u Petrinji sudjelovao je gotovo cijeli ansambl, 55 umjetnika, plesača, pjevača i glazbenika i bio je prigoda za proputovanje u 90 minuta cijelom Hrvatskom. Jedan veličanstven događaj za Petrinju, ponuđen prije više od godine dana. Međutim, kada je došla ta ponuda za koncert, za poklon koncert ovog folklornog ansambla Lado, nažalost nismo još imali uvjete u kojima bi evo, ta veličanstvena poznata skupina mogla održati svoj koncert i evo, zamolili smo da pričekaju dok ne steknemo uvjete, dok se ova dvorana ne završi. Puna dvorana, istakla je gradonačelnica Komes, je dokaz da Petrinja njeguje kulturu. Da ju je prije njegovala, da ju njeguje i svakako da će je njegovati i u buduće. Lado nastoji pokriti zapravo svaki kutak Republike Hrvatske, ali naravno i šire, ali kad gledamo u kontekstu Hrvatske, nastoje pokriti sve dijelove, barem tamo gdje su zadovoljeni uvjeti za održavanje njihovih koncerata, iako vidimo da su i ovdje u našoj dvorani zapravo improvizirali pozornicu, svakako da je jedna velika podrška i njih kao Lada, ali i Ministarstvo kulture koji sa svojom podrškom svakako dokazao i u obnovi našeg užeg centra grada za koje je iznašlo financijska sredstva za obnovu, cjelovitu obnovu jezgre. Pa evo, nije da je Lado prvi puta u Petrinji. Posebno nam je drago jer smo ovdje nakon naša dva koncerta u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu u subotu i nedjelju i koncerta u Varaždinskom HNK. Evo, Petrinja je došla na red. Čini mi se da smo prošle godine ovdje sudjelovali na jednom lijepom otvorenju izložbe u interpretacijskom centru Banovine, tako da evo, blizu smo i posebno je drago što smo večeras ovdje. Nakon Petrinje, Odjeci vremena bit će izvedeni u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu 29. studenoga.